Ja sam Lucija Zaninović, sada Kuzmanić. Osvajačica sam brončane medalje na Olimpijskim igrama u Londonu 2012. godine u Taekwondou. Moja prva asocijacija na Olimpijske igre, trenutno sad kad je već karijera završena, je medalja naravno iz Londona. Ona glazba koja ide u pozadini kad se penješ na postolje i onaj osjećaj koji si sanjao cijeli život. Da ste me pitali prije 10 godina, možda bi rekla dječački san, nešto što sam sanjala da ću ostvariti jednog dana, a sad je to, eto, hvala Bogu. A na Olimpijske igre gledam kao jedno od najljepših iskustava u mom životu, definitivno. Nakon samog Londona, vjerovatno da ste me onda pitali, je to ona sportska želja za uspjehom, možeš još jače i bolje, rekla bi da želim i bolji rezultat, veće postolje, a sad evo, nakon ovoliko godina svjesna sam da je to jedna velika stvar koju sam napravila i koju ću pamtiti cijeli život i kako sam i rekla na početku uz rođenje moje djece, to mi je najljepša stvar u životu. Pa najviše će mi nekako ostati u sjećanju iz Londona je situacija gdje sam u polufinalu izgubila borbu od Kineskinje. Naravno favorita, ali uvijek se nadaš da možeš i želiš pobijediti. I taj trenutak kad sam izgubila, kako u Taekwondou, samo na olimpijskom turniru, u polufinalu kad se izgubi imate priliku ići u repasaž. I taj trenutak kad sam izgubila, znala sam da imam još jednu šansu za uzeti odličje, za broncu. I sjećam se samo tog trenutka kad sam izgubila koliko sam prazna i emotivno bila nakon toga, jer eto, kao želio si vrh, a završile su tu, ali imaš još jednu priliku osvojiti medalju i eto, uz pomoć svog trenera Tonija Tomasa ja sam se uspjela izdignuti iz te emocionalne praznine i ponovo se popet, da isti dan se ponovo popet na tatami i osvojiti brončanu medalju. A naravno da se slavilo se i u Londonu nakon nastupa sa kolegama olimpijcima i onda naravno po povratku u Split se dobro isfeštalo, to je trajalo par dana i sa Taekwondou obitelji, svojom obitelji, prijateljima, da bilo je to jedno lijepo i nezaboravno slavno. A Rio 2016. to je već malo bolnija priča za mene, eto bio je poraz koji se nisam pripremila, nisam se naravno nadala i očekivala, mislila sam da će to bolje završiti zato što smatram da sam mogla puno više. Tako da žao mi je što sam završila svoju sportsku karijeru sa Rijom i takvim rezultatom. Ali dobro, normalno bilo je tu i puno lijepih uspomena i situacija i bodrenja drugih sportaša, tako da nije sve bilo tako crno. Za Olimpijske igre ja uvijek volim isto reći da su definitivno igre iznenađenja. Možete se spremiti najbolje što možete i po meni mislim da na Olimpijskim igrama nema favorita jer svako 4 godine su toliko emocija i misli, želja je usmjereno za to jedno natjecanje, tako da nekad i kad mislite da vam je tijelo najspremnije iznevjeri vas glava ili obrnuto, tako da definitivno Olimpijske igre su trenutak inspiracije, momenta i naravno iznenađenja. A Olimpijske igre bez gledatelja, pa meni su značili naravno i u Londonu. U Londonu je bila puno veća podrška, doduše bilo je puno i bliže naših navijača, prijatelja iz kluba, kolega. Tako da to je bilo jedno predivno iskustvo, baš jedan mali dio, su se grupirali, baš jedan mali dio tribine bio je samo naš. Još sam osvojila medalju, tako da meni je to bilo lijepo iskustvo s njima se proveseliti, zapjevat. U Rio je također bila grupica naših, malo manja, ali isto naravno onih najvjernijih naših navijača. Žao mi je što sportaši sada neće imati publiku, eto bar što se tiče odličja da se malo provesele sa svojim najmilijima i dragima, ali nema veze, evo nekako je malo od korone, već je neki duži period pa su se nekako stigli malo i adaptirati na ovo novo normalno, tako da ja vjerujem da eto, mi ćemo ih sa malih ekrana bodriti i u mislima smo s njima. Pa šta kazati za Split i njegove velike sportaše i velike rezultate, obično da su to neki geni dobri i naš dišpet, taj mentalitet splitski, zbog čega mi uvijek hoćemo pokazati se da smo najbolji i dokazati. Naravno sve ove ploče što sad i ja gledam, one su i bile meni postreh da i ja jednog dana
dobijem ovo što sam dobila, da imam svoju ploču na zapadnoj obali. Tako da, kako i kažu većinom za Split, ja mislim da je ovo dobro pozadina i dobar grad za odgojiti glavu sportaša, jer u Splitu ti nikad neće niko da poletiš, da budeš visoko. Uvijek će te kad dođeš tu malo prizemljit, radi više, trudi se bolje, možeš ti još jače, bolje i više, tako da mislim da je sport jedna jako dobra sredina za svakog sportaša da ostvari ono najbolje što može.